dobrodošli. Ja sam dr. Tomislav Čižmešija i već 30 godina bavim se osobnim razvojem. Danas ću vam govoriti o tehnici Access Consciousnessa, znači skupu alata i procesa dizajniranih da vam daju više svjesnosti. Što je to svjesnost? Svjesnost je nešto što uključuje sve, a ne isključuje ništa. Access Consciousness nam omogućava da izađemo iz dualnosti ove stvarnosti, iz ovisnosti o polaritetu i budemo u dopuštanju gdje je sve samo zanimljiva točka gledišta što nam omogućava da vidimo sve mogućnosti koje su nam zaista dostupne. I ako tražimo mogućnosti i ako pitamo mogućnosti i ako izaberemo te mogućnosti, onda naš život postaje veći, ekspanzivniji, zanimljiviji, radosniji smo, kreira se potpuno nekakva drugačija stvarnost u svim aspektima našeg života. Jedna od vrlo zanimljivih stvari je ta da kad budemo više svjesni u bilo kojem aspektu našega života i bivamo prisutni sa svim onim što se dešava, sa bilo kojim misli, sa bilo kojim osjećajem, sa bilo kojim emocijom, osvještavamo sva ona mjesta koja su na bilo koji način za nas ograničenje. Znači, sve točke gledišta, sve sustave vjerovanja i sva prethodna iskustva koje imamo na neki način limitiraju ono što se zove naša stvarnost sada, ono što se zove naš život sada. I ako maknemo ta ograničavajuća uvjerenja i točke gledišta, otvaramo se većim mogućnostima i kreiramo život drugačijim, većim, ekspanzivnijim, zabavnijim u bilo kojem aspektu. Ono što je zaista moguće i dostupno za nas postaje naša stvarnost. To nije više nešto o čemu mi mislimo, nije više nešto o čemu sanjamo, nego jednostavno je ono što mi sada i ovdje, u ovom tijelu, ovdje na planeti Zemlje zaista živimo. I iz te pozicije, znači bivanja prisutnim u svome tijelu sa svime, dozvoljavamo sebi da kreiramo mogućnosti i da kreiramo život kakav bismo zaista željeli. Jedna od osnovnih tehnika u Access Consciousnessu je Access Bars. Radi se o 32 točke na glavi, čijom laganom stimulacijom, znači nježnim dodirom, otpuštamo sva ograničavajuća uvjerenja, točke gledišta, sustave vjerovanja, programe, misli, osjećaje, emocije i prethodna iskustva koja su nas na bilo koji način ograničila u našoj prošlosti. I s time otvaramo vrata novim mogućnostima i da primimo sve ono što zaista mi jesmo, to je puno više od onoga što mislimo da jesmo. Da primimo svu našu veličanstvenost, da primimo svu našu fenomenalnost, da primimo svu našu briljantnost, da primimo svu našu božanstvenost i svu našu beskonačnost ili nelimitiranost. Da budemo energija, prostor i svijest beskonačne radosti, da budemo energija, prostor i svijest zahvalnosti i da budemo energija, prostor i svijest većih mogućnosti. I uvijek, na bilo koji način, kada se pred nas stavi bilo koji izazov, uvijek imamo dva puta. Imamo put ovoga starog, znači ono što smo naučili, s čeg smo funkcionirali i ono što je kreiralo naš život ovakvim kakav je sada. I imamo cestu kojom se rijeđe putuje, a ta cesta se zove beskonačne mogućnosti, odnosno veće mogućnosti. I ono što je potrebno da zaista izaberemo taj put, da izaberemo tu cestu s kojom se putuje rijeđe, koja će kreirati zapravo više, bez obzira kako će ta kreacija izgledat iz ove pozicije sada. Izaberemo i jednostavno dozvolimo da nam univerzum doprinese na način na koji on najbolje zna. I svaka takva kreacija bazirana na izboru koji proizlazi iz mogućnosti će uvijek dati više i kreirati više od onoga nego što smo zaista mislili da je moguće. I ako postavimo pitanje šta je moguće za nas, za šta smo mislili da nije moguće, i ako zaista izaberemo te mogućnosti koje su ekspanzivne, sa tim mogućnostima ćemo i kreirati ekspanzivni život potpuno iznad ove stvarnosti u svim aspektima života. Ajmo sad maknuti sve što to ne dozvoljava
i otvoriti se prema toj energiji, da primimo to i iz te energije prostora i svijesti što je zaista moguće za nas, što nije bilo moguće nikada do sada. Postavljajući ovo pitanje, otvaramo se novim mogućnostima i pitam sada ja vas što vi birate kao svoj život. Što vi birate kao mogućnosti. I koja pozivnica ja mogu biti ovdje za svjesnost, znači za sve vas, koja je inspiracija za kreaciju drugačije stvarnosti. Dobrodošli.